Poruka Zoranu Milanoviću u vezi njegove kandidature zazvučalo je kao da i vi najavljate svoju kandidaturu time što kažete da ćete ići na Pantovčak, možda poslati mu tamo poruku. A bio je Smajlić. Izravno postavili pitanje. A bio je Smajlić na kraju. Da, dobro, smijeli smo sad sve. To je vas ti opcija. Je. Dobro, mi od parlamentarnih izbora u vrijeme kampanje za parlamentarne izbore smo imali tako jednu osebujnu interakciju predsjednik i ja. On je duše sad malo u zadnje vrijeme ništa ne govori, ali dobro, i to je dio njegovog plana i programa. Ovako, što se tiče predsjedničkih izbora, vi znate da Hrvatska demokratska zajednica je pobjedila na izborima za parlament, za Hrvatski sabor, i da smo formirali po treći puta Hrvatsku vladu zajedno sa partnerima. Ovo nam je treći mandat, treći uzastopni. I nakon toga smo pobjedili uvjerljivo i na europskim izborima, tako da je taj ciklus, kad gledamo odnos HDZ-a i oporbe, 2-0 za HDZ. Budući da je predsjednik bio aktivan u parlamentarnim izborima, da je najavio kandidaturu za premijera, da je htio postati predsjednik vlade, naravno u tome nije uspio, pritom je kršio i Ustav, onda sam ja jučer stavio to u objavu da me iznenadilo da je on sada više ne želi biti premijer, nego ponovno želi biti predsjednik, tako da tu je bilo malo, nije tu bilo ni ironije, ni šale, nego bilo tu dosta istine. Jel, moramo se prisjetiti toga da je predsjednik aktivno sudjelovao u parlamentarnim izborima, da je došao na onu tiskovnu konferenciju, da je došao na glavni odbor SDP-a, tamo je i dobio potporu SDP-a za te sve svoje akcije koje je provodio, naravno bezuspješno, tomu sve skupa nije uspjelo i on je praktički izgubio zajedno sa SDP-om i parlamentarne i europarlamentarne izbore, iako je nakon parlamentarnih izbora dosta se smirio, bio je više onako kao janje. E sad, što se tiče HDZ-a i izbora za predsjednika države, mi ćemo, na razini stranke se vode konzultacije, to vam je rekao i predsjednik vlade i stranke, i nakon što HDZ i tijela HDZ-a donesu odluku kandidatu, to ćete vi znati ko će to biti, tako da u ovom trenutku vam ne mogu reći ko će biti kandidat za predsjednika stranke, o tome se još uvijek raspravlja i vode konzultacije na razini HDZ-a. Ali da ćemo imati jakog kandidata i da želimo pobijediti na tim izborima, apsolutno da. Smatramo da i želimo da rezultat bude 3-0 na kraju ove godine. Evo, to je to. A odlasku na Pantovčak, što je to znači, ako ćete mu zakucati na vrata? No dobro, to mi imamo ona dva pitanja na koje on meni još nije odgovorio. Ja vjerujem da ću ga negdje sresti konačno, pa će on to meni možda i uživo ovako reći. Ćete ponovo pojaviti, nije krava, ispričavam se, nego to će biti možda opet neki tih navrata, možda neka nova životinja uđe u igru. Vidjet ćemo, još radimo na, osmišljavamo šta će biti, polako. Ima tamo dosta pašnjaka pred predsjedničkim dvorima, bilo bi dobro za kravicu. A i klizišta su tamo neka, morovitelj to grad popravio, pa onda ćemo vidjeti što se tiče dalje situacije. Znači, moglo bi biti zabavno. Biće zabavno, što se tiče mene, uvijek je zabavno. Ja volim, kampanje su i jesu situacija kad treba biti zabavan, treba, osim onih krutih, da tako kažem, pod navodnicima, programa, šturih informacija, kampanja mora biti malo i kreativna. Znači, bio kandidat ili ne, sudjelovat ćete na ovaj ili onaj način u kampanju? Sigurno ću sudjelovati u kampanju, sigurno. I bike, odnosno kravice? Pa to ćemo vidjeti, da će biti možda nešto drugo. Dosadno bi bilo sad da bude isti život. Pa naravno, vidjet ćemo. Ne brinite, bit će zabavno.